Pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal, a pozdrav i ljetu koje broji svoje posljednje dane. Prije jeseni želim s vama podijeliti listu niš parfema koje sam nosio ovoga ljeta, u nadi kako će vam neki od njih biti otkriće, a neki možda i izbor za sljedeće ljeto. Parfums de Mali Percival je svima dopadljiv i svjež miris, fantastične trajnosti i projekcije. Činjenica da podsjeća na Mont Blanc Legend ili Abercrombie Fierce promišljena je prodajna strategija jer ljudi dokazano vole mirise koji su im već poznati, osobito ako su bolji od originala. Penhaligon's Castile je dobio ime po Kastilji, prijestolnici čuvenog španjolskog sapuna i upravo tako i miriši. Podsjeća na mirise s polica tradicionalnih talijanskih proizvođača kolonijskih voda kao što je Acqua di Parma i ako volite njihovu koloniju esencu, Castile će vas sigurno oduševiti. Na 10. mjestu je Orange Sanguine, francuske kuće Atelier Cologne koja se specijalizirala za mirise agruma. Orange Sanguine donosi miris najrealističnije crvene naranče koju sam ikada probao i idealan je upravo za vruće ljetne mjesece. Za mene je ovo ultimativni miris opuštanja, uživanja i ljetnog doručka na otvorenom. Doslovno ćete imati osjećaj kao da je netko narezao naranče pred vama i iscijedio vam ih direktno u čašu. Iako ga kritiziraju zbog slabe trajnosti i projekcije, na mojoj koži traje preko 6 sati uz vrlo dobru projekciju u prvih sat i pol. Na 9. mjestu je Bobo, Carner Barcelona. Ime je dobio po drevnom folklornom plesu Mediterana kojim se slavi život. Bobo je potpuno unisex, a toliko je nabijen pozitivnom energijom da uz njega ne možete proći nezapaženo. Hipnotički će vas privući kombinacijom bergamota, mandarine i crnog ribiza, da bi vas potom osvojile njegove cvjetne nijanse i baza u kojoj prevladava mošus. Bobo je veselje u boci koje traje barem 6 sati. Prolazi ispod radara, iako zaslužuje da ga otkrijete jer je mirisom autentičan i originalan, a usto pršti optimizmom i životnom radošću. Na 8. mjestu je The Scent of Peace Bond No. 9. Uz Bleecker Street, ovo je vjerojatno najpoznatiji muški miris ovog brenda, jedna od njihovih varijacija Aventusa. Uz voćnu notu ananasa sadrži notu kleke, od koje se radi džin, a baš ta kombinacija djeluje vrlo efektno, energično i osvježavajuće. Cedrovina mu daje drvenu bazu, vetiver zelene tonove, a konačna kompozicija je univerzalno dopadljiva svima. Voli velike vrućine jer su mu performanse sjajne, ali osim ljeti možete ga komotno koristiti i tijekom proljeća i jeseni. Na 7. mjestu je Green Pearl, londonske kuće Tamin, čija su inspiracija poznati svjetski dijamanti. Green Pearl je miris o kojem gotovo nitko ne govori, a idealan je za ljeto i ljubitelje zelene jabuke, čiju ćete prisutnost u otvaranju parfema svakako primijetiti. Uz popratne note zelenog čaja i artemizije, te note mošusa, tonke i hrastove mahovine, dobit ćete kreaciju koja miriši intrigantno i drukčije od konkurencije. Cijeli ovaj brend odiše iznimnom kvalitetom, a kako njihovu kolekciju jako dobro poznajem, možete očekivati da će o njihovim parfemima biti još dosta govora na mom kanalu. Na 6. mjestu je Oltremare, talijanske kuće boje iz 1920. Njegovo ime i zadivljujuća plava boja sugeriraju tipični ljetni akvatik, ali ovaj miris nosi jednu posebnu energiju. Iako uz oštre citrusne note donosi britku notu rabarbare, ukupni dojam je potpuno opuštajući. Note crvenog čaja, geranije i sandalovine uspostavljaju savršeni balans i čine ovaj ljetni miris neopisivo ugodnim i smirujućim. Oltremare traje između 6 i 8 sati. Toliko je ugodan da uz njega vrijeme leti, a kada nestane, jedva čekate neki novi susret s njim. Na 5. mjestu je Malibu, Simone Andreoli. Ovo je gotovo nepoznati unisex miris o kojem baš radim recenziju. Naime, zbog njega nisam kupio Creed Virgin Island Water. Malibu je jeftinija i 4 do 5 puta dugotrajnija opcija ovog tropskog mirisa pinja kolade, s malo izraženijom notom limete, dok od Creeda prevladava kokos. Krasi ga briljantna projekcija, trajnost između 8 i 10 sati, a cijena je značajno niža i kreće se oko 130 eura za 100 ml. Malibu je moj neokruljeni kralj godišnjeg odmora i zbog toga definitivno zaslužuje svoj posebni video. Na visoko 4. mjesto probio se novi miris. Goldfield & Banks Bohemian Lime, čiju recenziju možete pogledati na linku iznad. To je drugi miris u nizu u kojem prevladava limeta, ovog puta australska, a usporedbi s Malibuom, Bohemian Lime je puno svježiji i muževniji. Testirali su ga u uvjetima ekstremnih australskih temperatura, uz najvišu razinu vlažnosti zraka, a Bohemian Lime se u takvim ekstremnim uvjetima pokazao gotovo neuništivim. Ako mene pitate, svakako ga stavite na listu parfema koje morate probati prije ljeta 2021.
Na trećem mjestu je prokušano ime Rođa Dave Elysium. U grčkoj mitologiji Elysium je bio raj rezerviran samo za heroje. Vodeći se tom idejom, Rođa Dave je osmislio ovaj miris koristeći samo najkvalitetnije sastojke i nastojeći stvoriti osobni mirisni raj za onoga koji Elysium nosi. Rezultat je moderan, prodoran i svjež fužer s istaknutim notama grapefruta, kleke i vetivera. Mnogi kažu da pleše na granici između Aventusa i Bleu de Chanela, a za mene je Elysium istinski užitak i za nos i za oči. Na drugom mjestu je Zerge of Neo, vjerojatno i najbolji miris na ovoj listi, ali kako su top liste uvijek subjektivni odraz emocija, pobjednik mi je ipak malo bliži srcu. Neo je za moj pojam sigurno najbolji blend bergamota i nerolija ikada, i to što je ta kombinacija iskušana bezbroj puta govori o tome koliko je Neo poseban. Kada probate Neo, to je kao kada gledate vrhunskog majstora u svome poslu. Sve teče toliko prirodno i elegantno da vam se čini kako to može svatko. Neo je čaroban u svojoj jednostavnosti i svježini koju pruža, a sve to čini tako ležerno kao da zna da nema pravu konkurenciju. Unatoč svemu tome, na prvom mjestu je Mephisto Gentiluomo iz obitelji istog brenda. Stigao je 2018. kao nasljednik već postojećeg Mephista i osvojio me kao rijetko koji miris do sada. S notama lavande i irisa, koje su dosta izraženije nego u originalu, Gentiluomo ulazi u kategoriju modernih barbershop mirisa i pogađa me točno u ono mjesto gdje vas može pogoditi samo miris koji je predodređen za vas. Jer Gentiluomo je poput savršeno skrojenog odijela, koji mi stoji kao saliveno, iako me krojač nikada u životu nije vidio. Toliko od mene za danas, a vas pozivam da ostavite komentar koje ste parfeme vi nosili ovoga ljeta.